Fountain. Novi dom NK Osijeka, Arena Pampas, još uvijek je u izgradnji. Iako je u prvotnom planu bilo da se stadion dovrši 2020. godine, taj rok se, ponajviše zbog koronavirusa, odgodio do lipnja 2021. godine, pa zatim do lipnja 2022. godine. Ali nažalost, radovi se ni do tog datuma neće stići realizirati. Iz uprave kluba u prosincu 2021. godine objavili su kako su potpisali ugovor sa Strabagom te najavili kako će ta firma zajedno sa Eurokamenom nastaviti graditi stadion i trening kamp. No početkom ožujka 2022. godine iz kluba se ponovno oglasili te objavili kako su ipak raskinuli suradnju sa Eurokamenom. Ovakav je potez bio nužan budući da je zbog dinamike izvođenja radova od strane izvođača ugrožen cijeli projekt i dovršetak stadiona, poručili su iz kluba. Kako neslužbeno doznajemo, klub je od grada zatražio da se rok dovršetka stadiona odgodi do 31. prosinca 2022. godine, te da cijena cjelokupnog projekta i dalje iznosi 60 milijuna eura. Da podsjetimo, nogometni klub Osijek gradi stadion kapaciteta od 12.500 sjedećih mjesta. Stadion bi u potpunosti bio natkriven te bi definitivno nosio epitet najljepšeg i najmodernijeg stadiona u Hrvatskoj, sa svim mogućim licencama koje zahtijevaju FIFA i UEFA. Dakle, moći ćemo u bliskoj budućnosti govoriti o Pampasu kao novoj gradskoj četvrti i novom osječkom trgu, jer slijedi potpuna revitalizacija toga dijela grada. Stadion će neupitno biti zamašnjak razvoja okolnog prostora u zelenu sportsko-rekreacijsku zonu. Na 15,3 hektara ukupne površine stvara se nova urbana sredina uz rijeku Dravu, a u budućim planovima spominje se i proširenje popularne promenade. Sve će biti prilagođeno pravoj obiteljskoj priči da se na stadion i na utakmice dolazi s prijateljima obitelji i da to bude mjesto okupljanja djece i njihovih baka i djedova. Samo su neke od želja iz kluba. You are,